Sportski pozdrav, dragi prijatelji, dobrodošli. Dobrodošli na još jedno sportsko druženje. Imamo opet sjajnu priču, sjajnu temu i vjerujemo, evo malo u pomaknutom terminčiću, samo zbog live prenosa na sportskoj televiziji, mi smo naravno uvijek spremni. Kad god nas se prozove, mi smo unutra. Tako je. Drago mi te vidjeti. Također, Ante, dobro nam došli. Pred nama je jedno stvarno lijepo sportsko druženje. Pregaš sportova, za svakog ponešto, ali trebamo naravno i čestiti našoj waterpolo reprezentaciji na odigranim sjajnim utakmicama u Europa kupu. Bilo je u ovom tjednu puno reminiscencije, prisjećanja primjena 30 godina od velikog uspjeha košarkaša Jugoplastike, prvog naslova europskog prvaka osvojenog u Minhenu. Dakle, neće to biti tema, ali jedna od svakako vrlo zanimljivih tema bit će o karateu, o nogometu, veslanju, skijanju, puno razloga da budete s nama i možete zapljeskati sami sebi, dragi prijatelji. Ovo su naši prijatelji iz športskog nogometnog kluba Franco Pargaldovo, odnosno sportskog kluba. Jedan veliki pljesak vama i vjerujemo da ćete uživati zajedno u još jednom 58, je tako? 558. Toliko tako već je. Trajemo da puno toga i zaboravljamo. Head, vraćamo se sudjeti. Poštovani prijatelji sporta, još jednom pozdrav na početku još jednog našeg druženja u sportu nedjeljom. Nogomet, karate, skijanje, veslanje samo su neke od tema. Akcija Izgradimo nogomet i stadion u Zagrebu, nogometaši su to zaslužili i u ovoj emisiji se nastavlja. Imamo sjajne sugovornike na ovu temu. Od Osijeka je napravio bravo malo nogometno čudo, no rezultat, a možda i zasićeno su u konačnici ipak učinili svoje. Iz prve ruke čućemo s malim otklonom kako je Zoran Zekić doživio odlazak iz Osijeka. Je li moglo drugačije? Zanimljivu temu nudimo, a tiče se karatea. Dakle, nedvojbeno smo u ovom sportu svjetski vrh. Sport koji skreće pažnju na sebe svojim rezultatima. Tako je bilo i ovoga puta, braća Kvesić napravila su čudo, ali ima puno nelogičnosti počevši od toga da karate ulazi prvi puta u povijesti na olimpijske igre u Tokiju, a već sljedeće olimpijske igre ga tamo nema. Imamo jaku postavu u studiju. Bio je naš skijaški mušketir, istina u sjeni velikog Ivice Kostelića, no Natko Zrnčić Dim znao i napraviti da naš fokus nebrojno puta bude usmjeren na stazu upravo kada je on skijao. Ta životna etapa je za njega završila. Naš reprezentativac se umirovio. Natko će biti vrlo brzo s nama. Lijepa vremena, sunce, travanj, to znači početak veslačke sezone od koje opet puno toga očekujemo. Veslanje će biti u rubrici 5 minuta s predsjednikom, a mi ćemo nagraditi i ove nedjelje naše najvjernije gledatelje. Ostanite s nama, 558. izdanje Sporta nedjeljom je krenulo. Evo nas nazad, tu smo s vama, smo 558. emisija, 13. sezona i već dugo traje s nama i sportski trenik Max koji donosi jedan veliki intervju. Mi smo imali dijelove iz prošle emisije sa gospodinom Mandarićem, vlasnikom nogometnog kluba Olimpije, jedne od najbogatijih ljudi na svijetu. Željko Janković, naš kolega, sjajan intervju je napravio. Prisjećanja na njegovu prošlost, na njegovu sadašnjost, koliko mu u stvari znači novac, koliko u stvari taj novac relativan pojam. Ali, tako, imam i ja ovdje ispred sebe jedan. Možeš slobodno pokazati. Semarka imam ja. Ne, ja sam otvorio, brži sam bio. Neko će dobiti sat narukvica, dakle, od marke Kubo. Zaista puno razloga da pratite našu Facebook stranicu Sport nedjeljom i date neki svoj komentar na bilo koju tema koju ćete vidjeti tijekom emisije. A prije nego što vidimo barem ove dvije utakmice koje su odigrane redovito kola prve Hrvatske nogometne lige, Sport nedjeljom već tradicionalno ima jednu, pa neka se zove aktivistička borba, jer vidim da je naše kolege često znaju uzeti mikrofon na javnim mjestima pa pričaju o tako nekim stvarima kojima možda novinari ne bi trebali, ali mi se borimo za sport. Sport nedjeljom je emisija koja baštini sporta. Jedna od naših ključnih borbi nakon 13 godina je stadion, nogometni stadion u Zagrebu. I s obzirom da držimo i dalje pritisak, pitat ćemo one najrelevantnije, pitat ćemo one koji odlučuju i stalni pritisak ćemo raditi dok Zagreb kao glavni grad Hrvatske, europska metropola, ne dobije ono što zaslužuje. Prilog o tome i u tom smjeru ide sljedeće minute, vidjet ćete da imamo sjajne sugovornike. Zagreb je glavni grad. Zagreb ima sve što jedna metropola treba. Sve osim nogometnog stadiona. Zemlja svjetskih doprvaka bez potrebnog europskog nogometnog standarda. Sagradite stadion u Blatu. Nogometaši su to zaslužili. Pa što se tiče stadiona grada Zagreba i našeg gradonačelnika, tu apsolutno nema nikakvih problema. Mi imamo, ali sigurno grad Zagreb neće biti taj koji će to sam izgraditi.
imamo potporu države, potporu Hrvatskog nogometnog saveza, a grad Zagreb je sigurno i gradonačelnik najmanji problem u tom cijelom procesu. Je li vam se sviđa ideja oko Blata, recimo? Pa ja mislim da je Blato sigurno najidealniji prostor zbog prilaznih cesta, zbog budućnosti, zbog tramvaja koji će tamo doći, zbog Jarunskog mosta. Ja mislim da u Zagrebu u ovom momentu sigurno nema boljeg mjesta. Ja ću reći ovako, ako gospodin Bandić odluči da se napravi stadion, onda će se i napraviti. Ako je on tako odlučio, onda ne sumnjam da ćemo uskoro imati stadion. A doista je to već ono postalo jedno izlično pitanje da se mi 20 godina i više da se bavimo, da je to postalo jedno državno pitanje kao da li Hrvatska može imati dostojan, moderan europski stadion kakav imaju puno manji gradovi. Najbolje je tu rekao i gospodin Meštrović iz Osijeka, koji je rekao, pa o čemu mi pričamo? Mislim, pa jedan grad Osijek u svoje partnere gradi stadion i gradi nogometni kamp i postigli su to praktički u 2 godine da će to zaživjeti i da će ga izgraditi. A mi već 20 godina od vlade do svih relevantnih institucija potežemo da li će grad Zagreb imati stadion. Grad Zagreb mora imati stadion i ne treba se zvati nacionalni, jer hrvatska reprezentacija mora igrati po cijeloj Hrvatskoj, jer to žele svi, i stanovnici Splita, i stanovnici Osijeka, i Rijeke, i svi oni zaslužuju i mora reprezentacija, i to je uostalom želja i svih reprezentativaca, izbornika Dalića i koliko ja znam vodstva Saveza, ali grad Zagreb i Hrvatska kao država moraju imati jedan stadion, a ne Maksimir koji je potpuno ruiniran. Opasan je postao za sve koji dolaze na njega. I kako jedan kulturni grad ima sjajan HNK, jel nastavimo dalje borbu za stadion? Apsolutno, mislim da to je nešto što ovaj grad zaslužuje, što će ovaj grad dobiti, ja sam siguran u to. Pa mislim, svako ko zna zbrojiti 2 i 2. Mi govorimo o investiciji koja je, neka je plafon, neka ide i do 150 milijuna eura, ili da to pretvorimo, znači to je nekih milijardu kuna. Govorimo o kao da je to državno pitanje koje je bilo nemoguće napraviti, a onda vidimo da je samo na aferi Uljanik ili ovo i na brodogradilištima da je nestalo praktički više od 30 milijardi kuna. Nestalo, da tu spomenemo Agrokor, da spomenemo sve druge afere koliko je nestalo milijardi, a odjedanput je stadion glavni problem koji je, znači, neka investicija, i to spominje se da je to kapitalna investicija, to moraju biti, ne znam, angažirani strani partneri, Kinezi, ovako, koje je u rangu milijardu kuna. I opet, ko zna zbrojiti 2 i 2, kad se samo vidi što je polučio rezultat hrvatske reprezentacije u Rusiji, koliko je porasla potrošnja u Hrvatskoj. 4 milijarde kuna. Apsolutno, i sada samo da od toga odbijemo koliko je država ni kriva ni dužna na tom rezultatu vatrenih, koliko je zaradila. Znači, to je više od milijardu PDV-a, tako je milijardu kuna PDV-a, da je to bilo već dovoljno za sam stadion. Zagreb je glavni grad. Zagreb ima sve što jedna metropola treba. Sve osim nogometnog stadiona. Zemlja svjetskih doprvaka, bez potrebnog evropskog nogometnog standarda. Sagradite stadion u Blatu. Nogometaši su to zaslužili. Evo, vidjeli ste prilog u proteklim minutama. Mi i dalje nastavljamo borbu za naš nogomet. Stadion. Tako je, kad smo već kod nogometa, odigrane su 2 utakmice. Inter Lokomotiva 3-2. Gorica nokautirala Rijeku sa 1-0, možemo reći. Ostalo još tri utakmice. Rudeš Dinamo, Hajduk Osijek, Belupo Istra prvi dan u sljedećem tjednu. Ali predlažem da odemo u Goricu vidjeti fenomen. Kako je Jakirović uzeo bodove našem Igoru Bišća? Gospodine Jakiroviću, čestitke na još jednoj pobjedi, na izborenoj pobjedi. Danas ste možda malo promijenili, žestoko pritisli od prve minute. Pa je, dečki su stvarno sve što smo dogovorili, stvarno su se prezentirali, pogotovo u prvih 20 minuta. Mislim da smo mogli otići na 2-3 razlike komotno. Stvarno su dali sve od sebe. Vjerovatno im je bila puna kapa domaćeg terena, kako nemamo bodova doma. Ali kažem, ja sam znao, zato što su oni karakterni, oni rade cijelu ovu, evo, 9-10 mjeseci, stvarno rade predano svaki dan. I ovo mi je najbolja nagrada, ja još jednom čestitam na savršenoj utakmici. Da, i to utakmicu koju ste igrali bez trojice prvotimaca, nekih zbog viroze, nekih zbog kartona, zamjene ušle i odradile svoj posao. Pa tako je, uzeli su danak prethodne 2 utakmice, ovo je 3. u 7 dana, znali smo da će biti energetska potrošnja velika, zato imamo kadar kakav imamo, svi su spremni uskočiti kad treba i to nas čini ovako dobrom ekipom. Vrlo teških 90 minuta danas.
praktički od prve minute počeo taj veliki pritisak Gorice. Je, da, pravo ste. Biti najprije treba čestitati Gorici na pobjedi, na potpuno zasluženoj pobjedi, jer nismo mi uspjeli se odhrvati tom pritisku, da prilagoditi se načinu igre danas ovdje, i čak se činilo da nakon što smo ispod prvo vrijeme nekako uspjeli ajmo izdržati te se silne prekide i te se gužve ispod našeg gola, da bi moglo se to nekako smiriti utakmice onda u toj nekakoj, ajmo reći, igri u kojoj bi najviše dogovarala, da bi mogli doći do zraka, da bi mogli nešto odigrati, ali ne, nismo uspjeli, jednostavno smo bili nedovoljno čvrsti i odlučni u borbi za tu prvu loptu, nakon tih svih brojnih silnih dugih proigravanja i onda čak i na drugu, jednostavno nismo reagirali kako spada i na kraju nismo drugo ništa ne zaslužili osim poraza. Evo, vidjeli ste kako je to bilo u Gorici, a idemo sad vidjeti kako je Inter preokrenuo utakmicu protiv Lokomotive. Čestitke, naravno, gospodine Toplak, jedna infarktna utakmica, rekao bih. Dva puta je Lokomotiva vorila, vratili ste se dva puta, na kraju preokrenuli. Vrlo važna tri boda. Pa je, velika pobjeda protiv jako dobre ekipe. Lokomotiva je toliko dobra, toliko dobro izbalansirana, da moraš imati malo i sreće. Mi smo danas isprovocirali stvarno tu sreću i konačno se nešto okrenulo i na našu stranu. Tako da, čestitam dečkima na borbenosti, bilo je tu puno dobrih stvari, bilo je puno loših stvari. Počeli smo u jednom drugom sustavu da pokušamo parirati Lokomotivi u tom njihovom. I na kraju, gledajte, gleda se tri boda, velika tri boda i sigurno da sam sretan. Gospodine Tomiću, imali ste ovu utakmicu zapravo u rukama, dva puta ste vorili, ali evo, na kraju, nažalost, po vas ostajete bez jednog. Pa da, imali smo sve u svojim rukama, kako se kaže, i 2-1 poluvrijeme vodili smo i nekako iskontrolirali tu igru. Imali smo kasnije i priliku za 3-1 sa Uzunijem i kako to obično biva, Inter nas je malo pritisnuo i dao gol za zasluženje značenje za 2-2. Međutim, nakon toga se nešto desilo što još nismo uspjeli shvatiti zašto je sviran penal. Čak su igrači mislili da je ruka bila, ali na kraju nije, tako da izgubili smo taj tri boda. Međutim, sve u svemu, čestitke Interu. Da će se situacija sigurno još pregledati i analizirati. Učinili ste vi s vaše strane sve što ste mogli da preokrenete, da uzmete barem bod. Uveli ste i dva napadača, izvarili zadnjeg veznog i stopera. Sve ste zapravo stavili na napad i stopera čak na kraju, ali niste mogli do tog trećeg gola. Pa da, sve smo napravili. Kažem, u ovakvim utakmicama i da bi držao neki kontinuitet, morate uvijek biti na visokom zadatku forme. Danas par igrača odnosno nije bilo na tom nivou i čim par igrača nemaju tu razinu forme, teško je bilo koga pobijediti. Tako da, kažem, očigledno taj ritam utakmica nam je dao problema, ali šta je tu, je idemo dalje. Evo ga, čuli smo Tina kako je bilo za sada ovim utakmicama prve lige. Još ćemo mi govoriti o našem nogometu, drugom razredu hrvatskog nogometa. Tako je, odigrano je 5 utakmica 19. kola druge hrvatske nogometne lige. Možemo reći da je najzanimljivija utakmica bila Kustošija koja je dobila drugu momčad Dinama. Svakako, to je interesantan rezultat. A naš kolega Vlado Turković bio je u Varaždinu, pa idemo pogledati sažetke te utakmice. Korak po korak, utakmica po utakmica i evo Varaždina na bod do vodećeg Šibenika nakon 19 odigranih kola. No moramo priznati da im nije bilo lagano u ovom susretu, iako se radilo o posljednje plasiranoj momčadi prvenstva Solinu, kojeg je dobro pripremio Boris Pavić u oči ovog susreta, a popunjene tribine, vjerujemo oko 2000 ljudi, govore da ne jenjava interes za nogometom u Varaždinu, te da je jako popularno pojaviti se na svakoj utakmici. Ova nije bila neka ljepotica, uz dosta nervoze i netočnog dodavanja, uglavnom tehničkih pogrešaka, što je znalo iznervirati brojnu publiku, no krenimo redom. U 5. minuti Črnko je isprobao udarac, no preko gola. Dosta pogrešaka se dešavalo, pogotovo u zadnjoj liniji domaćih. To nisu iskoristili Solinjani u početnom dijelu utakmice. Ovo je samo jedan pokušaj iz 15. minute. A dok je tata Benko raspravljao o jednoj situaciji s utakmice, sin Benko još jednom je pokazao zašto je vodeći strijelac lige. Njegova ljevica je ubojita za 1-0 i vodstvo u 35. minuti.
Samo što su krenuli iz centra, Solinjani se nalaze u izglednoj situaciji. Koriste neopreznost obrane o kojoj smo pričali ranije, izjednačuju preko Vlatka Šimunca u 36. minuti. Na poluvrijeme se otišlo s ovim rezultatom, a utakmica se prelomila u 61. minuti kada Jertec, začetnik svega dobroga što se događa Varaždinu, centrira za Brlečića koji efektno pogađa za 2-1, što je na kraju bio i konačan rezultat ovog susreta. Teška je svaka nama na proljeće s obzirom na naš put koji imamo i cilj. Znači, ušli smo odlično, nema šta zamjeriti svojim igračima, zaista mislim da smo prvi pola sata bila ekipa koja je diktirala ritam i stvarala igru. Nažalost, u trenucima te dominacije primili smo taj gol Benka, tražili se do kraja poluvremena i to i praktički vratili se odmah nakon tog gola i bili dobri. Na kraju mislim da nismo zaslužili ovaj poraz. U drugom poluvremenu Varaždin je imao ti 15 minuta gdje su postigli taj pobjednički pogodak i to je trenuci njihove dominacije gdje su mogli prelomiti utakmicu. Na kraju vagala se utakmica do samog kraja, pokušavali smo izjednačiti. Mislim da je bilo dosta korektno s obe strane i čestitke i Varaždinu na pobjedi, a i našim igračima moramo dignuti glavu, resetirati se što prije i čekati sljedeću domaću utakmicu sa Sesvetom. Evo, pokazalo se u drugom dijelu da je to dobra reakcija mojih igrača bila i da smo i ovim izmjenama došli do jednog rezultata koji nas je primakao na bod do vodećeg Šibenika. Da, nije lako biti pod pritiskom, međutim mi smo znali od početka proljeća da će svaku utakmicu moja ekipa biti pod pritiskom. Evo, za sada smo napravili iskorak i ja vjerujem, bez obzira na teškoće i znam da i dečkima nije lako, ja očekujem ipak još i u slabiju igru u prvom dijelu da publika daje podršku mojim igračima, a ne da ih onemogućuje u slabijoj predstavi prvog dijela. Jer moramo priznati da ti dečki daju sve od sebe. Evo, nadoknadili smo, to jest došli smo blizu, nije još kraj. I sve čestitke mojim igračima na ponovo jednom velikom karakteru u drugom dijelu i da samo tako nastave. U pregledu druge hrvatske nogometne lige 19. kola treba reći da je postignuto svega 5 pogodaka u 7 odigranih utakmica do sada. Već smo vidjeli pobjedu Varaždina nad Solinom od 2-1, Sesvete i Šibenik igrali su 0-0, Lučko i Međimurje također 0-0, pobjedu je upisalo Dugopolje i to 1-0 nad Zadrom, a s 1-0 Kustošija je bila bolja od Dinama 2. Trenutno je vodeći Šibenik s 36 bodova, slijedi Varaždin s 35, Osijek 2 je na 31, dok Dinamo 2 ima 30 bodova. Kao sve je gotovo o nogometu za danas, ali nije. Otićemo, ti najmu skočiti onako, hop, do tu susjedne države Slovenije, odnosno Ljubljane, da vidimo. Imali smo malo doticaja i vidjeli kako oni su napravili sjajan stadion za nekih 16.000 ljudi, kako gospodin Mandarić, s čime se on sve bori. Ali je vrlo interesantno da struku tamo drži jedan naš čovjek, dakle Fabijan Komljenović, dugi niz godina u Dinamu, u tom omladinskom B pogonu, a sada dobio ključe od pravog Porschea, kažem to tako. A naš kolega Vlado Turković otišao je do Ljubljane i napravio priču o nogometnom klubu Olimpija i Fabijanu Komljenoviću. Bivši igrač Dinama, pa onda Rijeke, Zagreba, hrvatskog dragovoljca, Šalkea, Genka, potom 15 godina trener, Fabijan Komljenović već je nekoliko mjeseci sportski direktor Ljubljanske Olimpije, kojom upravlja jedan od najmoćnijih ljudi na ovim prostorima, ujedno iznimno ugodna i jednostavna osoba, s druge strane uspješan poslovni čovjek, zaljubljenik u sport, naročito nogomet, Milan Mandarić, koji je upravo Fabijana Komljenovića izabrao za svoju desnu ruku. Svaki početak mislio sam da će biti težak i nepredvidiv. Mogu reći da sam se dobro snašao, da prihvatili su me. To je stoću reći, prihvatili su moje metode, inače moglo je biti i suprotno. Ja sam jako zadovoljan i sretan što mi je Olimpija pružila šansu i što se mogu prezentirati na jednome drugome nivou, na jednome drugome poslu. Nisam mogao da nađem u Sloveniji takvoga čovjeka i onda mi je najbliže bilo kad sam gledao tu i da razumem i porazgovarao sa nekoliko ljudi u vezi njega, tako da se odlučio da dovede nekoga koji je već prošao kroz mašinu
stvaranja ono što mi želimo ovdje da stvaramo. U ovih prvih nekoliko mjeseci uz koordinaciju seniorskog tima radi na strategiji razvoja omladinske škole. Nešto po principu Dinamovog sistema kojeg je godinama prakticirao, a i to je jedan od razloga zbog čega je Mandarić izabrao upravo njega. Pa je svakako, ali ovoga, to mi godi kad predsjednik jedan, kakav je gospodin Milan Mandarić, kad ima takvo mišljenje o meni. Što se tiče napraviti sustav kakav je u Dinamu, to je jako teško. Jer to traje, to je jedan proces od jedno 15 godina. Ja ću se truditi da dotaknem to, ali u slovenskim okvirima. Pokušat ćemo napraviti sustav koji je ovdje najbolji u Sloveniji. Pokušat ćemo napraviti dobru selekciju trenera, što je najvažnije u ovoj priči. I pokušat ću imati najbolje igrače, ove mlađe, u akademiji, da bi mogli imati buduće igrače Olimpije, to je iz prvoga tima, a i buduće reprezentativce Slovenije. Ono što je u startu primjetno, da postoji talenat i želja za postizanjem boljih rezultata. Dokaz tome su mlađe selekcije u Sloveniji koji postižu odlične rezultate. No nešto ih ipak razlikuje od Hrvata kada je reprezentacija u pitanju. Pa je, nisu oni, nemaju tog žara kao mi, takvog naboja za nacionalnu vrstu. Ne znam koji je razlog kod njih, ali ovoga, nema te emocije, nije to da su ludi. Oni vole nogomet, obožavaju, ali ne ide se u krajnost. Kod nas je ono, to čim je rezultat, to se sve zapali, to sve gori. Kod njih je, pa to je nekako sve mi u nekakvom istom tonu, nečemu im ide. Možda kad bi pogodio neki dobar rezultat, jedna dobra vibra, možda bi tu malo iskaliralo to njihov slovenski taj duh. Na čelu reprezentacije sada im je bivši trener Rijeke Matija Škek. Ovoga očekuje puno od njega. Mislim da može napraviti, da ima potencijala u toj reprezentaciji i volio bi da naprave neki dobar iskorak. A upravo će Komljenović sa svojim timom oko sebe pokušati s novim metodama ojačati Ljubljansku Olimpiju, a onda kad u glavnom gradu zaživi sve, prenijeti to na ostatak Slovenije. Ja to pokušavam. Kao što je Dinamo, te trendove da imamo buduće reprezentativce, članove, oni kažu članovi prve momčadi, ovoga, treba stvarati, prvo treba ovu akademiju, školu, treba postaviti na čvrste noge, temelje, kako hoćete. I ovoga, i od ovuda se proizlazi ono do prvog tima i do reprezentacije. I zato smo tu da napravimo akademiju, da to bude što kvalitetnije, da imamo ono što sam rekao, najbolje trenere u Sloveniji, a možda i u regiji, da imamo najbolje igrače, da budemo prepoznati. Teško je, ali pokušat ćemo sve napraviti za tu budućnost Slovenije. Poznavajući ga, sigurni smo da će Fabijan Komljenović ostaviti dubok trag u slovenskom nogometu, da će ga pamtiti po velikim stvarima i uspjesima Olimpije, te da će zajedno s predsjednikom Mandarićem ispuniti zacrtane ciljeve. Pa ne postoji strah. Kad imate povjerenje, to osjetite kroz razgovor, kroz rezultate koje radite, a onda nema straha. Kad je to povjerenje uzajamno, onda tu nema problema. I za kraj, ciljevi Olimpije su jasni. Osvajanje kupa, ali i hvatanje Maribora, koji je u prednosti, no ne i nedostižnoj. U jesenskom dijelu, u prvom dijelu, zaostali smo sa Mariborom 9 bodova. Ostaje to i dalje. Prioritet nam je, dalje nismo odustali od prvoga mjesta. Želja nam je da dohvatimo to mjesto, makar će nam biti teško. U polufinalu kupa smo, cilj nam je osvojiti kup, ući u finale s kime god. Znači, u polufinalu smo s Aluminijom, imaju dvije utakmice i postoje šanse da smo u finalu i postoje šanse za osvajanje kupa. A u prvenstvu normalno da su nam ciljevi biti stalno gore u vrhu, biti prvi, ali kažem, pošto smo 9 bodova iza, malo je kao nedostižno, ali i dostižno. Ima još dosta utakmica, tako da uvijek sam optimista i vjerujem da možemo dostići i to. Ako i ne dostignemo, neće biti tragedija, bitno da smo tu gdje jesmo, znači osvajanje kupa i drugo mjesto, i druge godine ćemo pokušati biti opet u samome vrhu, to jest prvaci. Srdačan pozdrav još jednom, poštovani gledatelji, vi koji ste se sada uključili u emisiju Sport Nedjelju nakon Tina ovoga nogometnog dijela. Tako prvog dijela, da. Dolazi tvoj sport, riječ je o karateu. U kojem kontekstu, sad se ljudi pitaju u kojem
Ajde, bar kako je, malo kako ja imam veze sa karateom? Ali poznaš možda neke ljude iz karate. E, to svakako. Tema karate iz više razloga, ovoga puta u ovom našem sportskom otvorenom, kažemo to tako. Razlozi su naravno osvajanje još jedna u nizu vrhunskih priča koja je odrađena, osvajanje medalja naše muške ekipe i naših pojedinaca, braća Ivana i Anđela Kvesića. Ja bi stoga prije svega dao jedan veliki, ali zaista najveći pljesak Ivanu i Anđelu Kvesiću, koji su naši gosti. Gospodo, dobrodošli u emisiju Sport nedeljom. Predsjednik Hrvatskog karate saveza Davor Cipek. Davore, puno srce, a? Puno srce, ali prije svega dobar dan gledateljima najbolje sportske emisije Sport nedeljom. Hvala lijepa. I naš prijatelj Novica Bogdanović, koji je upario Tinu sa Sportom nedeljom, predsjednik Zagrebačkog karate saveza. Dobrodošao, Novica. Poštovanje, dobar dan. Kao prvo želim zahvaliti svim vašim slušateljima i gledateljima sportske televizije koji pratite sve športa, posebno karate šport, i sve čestitke našim osvajačima, našim ambasadorima koji predstavljaju našu naciju diljem Europe i svijeta, kompletnom stožeru, trenerima, vrhovnom komandantu karate športa na kormilu broda naše nacije, gospodinu Davoru Cipeku, mladi tim, jaki tim, jake snage karate športa. Zapovjedniče, sve je spremno da mi krenemo sa našim prvim uvodnim prilogom, zbog čega, osim naravno zbog uspjeha, smo na neki način odlučili potegnuti malo priču i promovirati malo više ovaj naš plemeniti sport. Hrvatski karate savez po broju osvojenih medalja apsolutno pripada samom vrhu našega sporta. Puno puta smo se oduševljavali našim kumitama i predstavnicima u katama, da bi se naravno tek tako stvorila bilo kakva sjena na novim sportom. Zašto uopće sad sjenu spominjemo, pitate se. Mala Hrvatska toliko medalja, od Idrizija, Lefevra, Domđonija, braće Kvesić, Martinovićke, Čelanice, Kovačevićke. I to medalja od strane prilično, kao što vidite, raznolikih sportskih imena. Često smo radeći razgovor o karateu morali se dobro pripremiti, jer povijest uspjeha je često nudila neka nova imena. A kada počnete pratiti neki sport, onda informacije dolaze same po sebe na pladanje. Nekako kao šlagvort ideji da obradimo karate priču u Hrvatskoj na svjetskoj razini, došla je informacija da nakon nekoliko godina likovanja konačno imamo karate na olimpijskim igrama u Tokiju 2020. Već sljedeće velike igre u Parizu 24. karatea neće biti. Šok, nevjerica, ali i ne pronalaženje niti jednog suvisnog komentara, prigovora na društvenim mrežama, na web stranicama, pa ako hoćete i ljutnje, kako u našim, tako i na svjetskoj razini medija. Zaista čudno, najmanju ruku. Onda počnete istraživati, vidite s koliko se uistinu problema karate svijet suočava unutar četiri svoja zida. Dovoljno je reći, a ima priličan broj podgrupa pod imenom karate. Recimo da se samo tradicionalni i ovaj moderni natjecateljski, odnosno ljudi koji baštine taj stil, baš i ne doživljavaju. A onda krećemo dalje, pa spoznate kako Međunarodni olimpijski odbor itekako prati djelovanje karate saveza, pa i tako nije prošlo nezamijećeno suspekcija nad našim Stjepanom Čelanom, bivšim predsjednikom našeg saveza, jedni od čelnih ljudi Europskog karate saveza, pa onda i pomalo apsolutistička vladavina predsjednika svjetske karate obitelji Španjolca Antonija Espinoze. E da, a da o suđenju i utjecaju sudačkog lobija u ovom sportu i ne govorimo. Jesu li to oni najvažniji razlozi zašto je Međunarodni olimpijski odbor otvoreno rekao ne karateu i digao rampu u ovome sportu? Ostaje nada da skateboardi, razna penjanja i drugi oblici moderne zabave neće imati toliko snage da definitivno zatru sport koji datira od 5. stoljeća prije Krista, a samo zahvaljujući ljudima unutar samog karatea. Evo ga, čuli smo uvodni prilog, ja ću, iako bi bilo ti nekako prirodno, damo sportašima dvije riječi, ali govorit ćemo o našim uspješnicima u nastavku. Predsjedniče, možda bilo najbolje da se referirate vi na ovaj uvodni prilog. Kakav bi bio komentar? Prilog iznimno interesantan i napravljen tako da je vrlo teško odgovoriti konkretno na neka od otvorenih pitanja. Ono što je činjenica, a to je da je Hrvatski karate savez, danas savez koji broji 184 kluba od Vukovara pa dolje do Dubrovnika, koji u svom članstvu ima u 2019. blizu 10.000 registriranih sportašica i sportaša, 400 trenera i cirka negdje oko 130 sudaca. Mm-hmm. Svaki vikend održavamo natjecanja, članovi smo Balkanske federacije, Mediteranske federacije koja je na tri kontinenta, Europske karate federacije koja broji 53 članice, dakle Europa je u potpunosti zastupljena u Europskoj karate federaciji, i Svjetske federacije koja broji 193 članice na pet kontinenta sa više od 50 miliona registriranih sportašica i sportaša. Ono što je najznačajnije, zastupljali smo i po drugi puta na
drugim europskim igrama. Dakle, to je vrlo bitno bilo za nas na starom kontinentu da smo na ovom jednom velikom i najvažnijem eventu za Europu. Samo 15 sportova je ušlo u program. U Minsku ove godine karate ponovo unutra. Što se tiče Hrvatskog karate saveza, mislim da funkcioniramo jako dobro. Ne od kada sam ja predsjednik, Hrvatski karate savez funkcionira od 70-ih godina, međutim od 95. taj savez je dosta dobro posložen. Step by step formirale su se komisije i zapravo mi danas uživamo nešto što je u protekli niz godina napravljeno. Samo želimo uhvatiti trendove velikih zemalja koje su naravno znatno bogatije od nas, ali držimo korak sa njima, to su dokazi Ivan i Anđelo i ova ekipna bronca na posljednjem prvenstvu. Što se tiče ovih stvari koje ste spomenuli u prilogu Svjetske karate federacije, točno, imamo određenih problema, međutim, budući da sam u karate u 30 godina, posljednjih 18 godina tajnik, a sada evo i posljednjih 5 mjeseci predsjednik, vjerujte mi da je Svjetska karate federacija napravila jedan enorman skok u posljednjih 10 godina od gledanosti, popularizacije sportova. Točno, tlači nas to da je svakih 2 godine neka izmjena pravila. Ona je posljednjih godinu dana su dosta ta pravila secirali i za kate i za borbe, upravo zbog razumijevanja i gledljivosti u Tokiju na olimpijskim igrama. Sve je to, gledajte, sad jedan paket. Zašto nismo u Parizu? Ne znam. Da. Šok. Prije nego što napravimo jedan kratki samo predak, vidim da ćemo imati jako dobru priču zbog našeg reklamnog bloka. Novica, dugi niz godina, jedan od najtrofejnijih naših sportskih djelatnika generalno. Kako vi gledate ovu činjenicu da karate je dobio bačenu kost? U pradomovinu se vraćate na olimpijske igre, kao da su vas poslali tamo, evo, malo da uživate zbog Japana, zbog toga što je to njihov sport, a nakon toga su vas izbacili ono, noga u tur. A dobro, ne trebamo tak to gledat. Ja hoću reći da je karate sport jedan od najtrofejnijih sportova naše nacije. To nije sporno. Mislim, to bez daljeg. I hoću reći, sad imamo i mladog predsjednika, ali ovo je diplomatsko pitanje. Znate. Ovo je diplomatsko pitanje što se tiče o karate športu, kad govorimo, kad je u pitanju zemaljska kugla, znate, olimpijske igre i tako. Ja se nadam da će se to u ovih, hoćemo reći sad, 6 mjeseci, tu će biti sada, hoćemo reći, ali nema karatea 2024. godine. A dobro, ako ga i ne bude 2024. godine, bit će na sljedećoj olimpijadi. Da, ali evo recimo ovi mladi dečki koji su sanjali svoj san, Ivane, Anđelo, brončana medalja na još jednom velikom natjecanju, Eurosmotri Španjolska, svjetski prvak Ivan u karateu, sanjate svoj san za Tokio, ali niste samo vjerojatno u treningu da bi vidjeli Tokio, nego malo i Pariz, Champs-Élysées, sjajna priča, Ivane. Pariz je predaleko. Tako da prvo trebamo se koncentrirati na taj Tokio, pa okay. Naravno da je to veliki korak unatrag za sami sport, jer biti olimpijski sport pa onda ponovo ne biti, naravno da to nije dobra stvar. Što kažu, Anđelo, tvoji prijatelji, tvoje kolege? Pa svi su pomalo šokirani, ja mislim da još nitko tu ne zna zapravo što se događa. Sigurno da je to jedan veliki žal, mi smo sad u nekim najboljim godinama, posebno za te iduće koje će biti 2024. Tako da ne znam, ako tad karate ne bude olimpijski igrama, to je nama već vjerojatno kraj karijere. Dobri smo, tu pričamo. Smo i sigurno da će biti jedan žal, o tome žal za tim, zašto, kako to, ja stvarno ne znam. Pokušat ćemo dobiti odgovore i kroz Novicu i kroz predsjednika. Mi radimo planiranje i programiranje na, hoćemo reći, olimpijski ciklus. Ja vjerujem da će braće Kvesići da se bude svirala naša himna u srcu Tokija, u sred Japana, znate, na olimpijskim igrama. Dobro, ali opet kažem, šteta za sport, za one buduće Kvesiće, Anđele, Ivane i Kovače i Lefevre koji će danas sutra biti na tatamiju, našeg tatamiju i podizat zastavu Hrvatsku, da to ne bude samo na olimpijskim igrama u Tokiju. Kratki predah, PP, vraćamo se u studio, imamo sjajnu priču o karateu, jednom od najstarijih sportova na kugli zemaljskoj, koji eto tako malo se neko igra s njim. Pozivamo vas u novootvoreni KTC Trgovački centar u Karlovcu. Uz bogatu ponudu u supermarketu, sve za poljoprivredu potražite u širokoj paleti proizvoda u KTC Poljoljekarni. Uživajte u velikom izboru toplih jela, a la carte ponudi ili cateringu našeg restorana koji je kapacitetom do 400 sjedećih mjesta pogodan za organizaciju svadbenih i drugih svečanosti. Kako bi naša usluga bila potpuna, za vas je tu i suvremena benzinska postaja. Posjetite nas na adresi Senjska 118 na Švarči i uvjerite se u široki asortiman i povoljne cijene. Vaš KTC. KTC.
postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOGS Automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOGS HR. Mi smo generacija C i evo u što vjerujemo. Hoćemo na vi ili na ti? Ajmo na C. Slobodni od predrasuda, govorimo sve jezike, ne sramimo se osjećaja. Kažemo, nedostaješ, oprosti, volim te i ja tebe. Dijelimo radost, slavimo mladost, osmi se osvježava, duh se odražava. A život se dijeli, ajmo na C. CD Vita, opus generacije C. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć. Olujnim valovima ona me diše, ona je ljubav koja ne može proć. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju, ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj, mojoj lijepoj zemlji Hrvatskoj. HEP, više od struje. Ovo je Tromso, Norveška, gdje polarna noć traje približno 2 mjeseca. A ovo je obitelj Larsson u njihovoj Opel Astri. Vraćaju se kući nakon popodnevne kupovine. 15 je sati i potpuni mrak. Hvala ti Tromso, što si omogućio našim naprednim LED Matrix svjetlima da zabljesnu punim sjajem. Opel Astra. Opel, rođen u Njemačkoj, stvoren za sve. Iskoristite proljetne uštede na svim modelima i 0% kamate. Dragi prijatelji, tu smo u emisiji Sport nedjeljom, 13. sezona. Tina, tvoj karate? Šta ćemo sa njim? Da, šta ćemo s njim? To je točno pitanje. Zašto karate ima takav status na svjetskoj razini? Zašto Međunarodni olimpijski odbor, gdje kaže Novica, dopredsjednik Zagrebačkog karate saveza, da je to diplomacija, zašto karate nema tu lobističku priču, ono što smo rekli, da ga nekakav skateboard, penjanje na uže, ne znam što, break dance, da ga izbaci sa velikog događaja? Pa prije svega ja kao dugogodišnji sportski dužnosnik želim reći da apsolutno na sve sportove koji su priznati gledam pozitivno. Dakle, nismo mi ovdje, ne želim plakat ako nismo u Parizu, a optužujući da je neki sport koji će biti na programu manje vrijedan. Činjenica je ono što sam malo prije rekao, radi se o statistici i o broju. Dakle, kada imate svjetska prvenstva u karateu koja okupljaju do 140 zemalja, kada sad imate prvenstvo Europe posljednje koje je kupilo 51 državu, 504 seniora, onda možete misliti kakva je to kvaliteta, s tim da svaka država u kategoriji može nastupati samo sa jednim predstavnikom. Mm-hmm. Dakle, dolazi krema, dolazi jedna selekcija. Kada smo izabrani 2016. godine na program, kao peti sport na program olimpijskih igara u Tokiju, morate znati da se tada već treći put odlučivalo o karateu da postane olimpijski sport. Međunarodni olimpijski odbor ima... Ta je odluka donešena 2016. godine. Dakle. I od tada mi smo svi skupa sretni i zadovoljni da govorimo o karateu kao olimpijskom sportu. Ni na kraj pameti, ja pretpostavljam, recite mi otvoreno, ste vi razmišljali 2016. Novica da će karate, evo, koliko, 3 godine poslije toga još nije došao do Tokija, da će već biti postavljene pitanja njegovog statusa? Pa mi smo vjerovali u sebi, u bolje sutra. Evo, gospodin Cipek, koji je sada predsjednik Nacionalnog karate saveza, 2009. godine, znate, organizacijom Europskog prvenstva u gradu Zagrebu, gdje smo pokazali zaista onu jednu veliku moć osvajanjem, i ja mislim da je bilo oko 5 medalja, 6 medalja, znate, i tako. I karate šport krivulja naša se počela 2009. penjati prema gore. Evo, ja hoću reći, Cipek je bio tada jedan tajnik i hoćemo reći glavni operativac karate športa, i koji je sad, hoćemo reći, glavni operativac karate športa naše nacije. Mm-hmm. Kad smo rekli malo prije, dobro, da je okay, diplomatska što, pitanja što nivou svjetske evropske karate federacije. I hoćemo reći da od 2009. godine smo mi računali da idemo na olimpijske igre. Znate. I to se je objestinilo, i tako i naša diplomacija. I hoćemo reći... Dobro, ali ispadali tako da diplomacija nije odradila dobro
dobro na posao. Ne mislim hrvatska diplomacija, nego vi, karate obitelj, svjetska karate obitelj. Karate obitelj, točno, ali na nivou Svjetske karate federacije. Kao što sam rekao malo prije, da će u roku od nekih 6 mjeseci, manje od godinu dana, doći do nekih struja jednog konflikta. Znate, gdje će se to pitanje razriješiti. Ja se nadam, kao što sam htio reći malo prije, da neće biti braće Kvesić oštećeni, da mi moramo vjerovati... Čekaj, vi ste sigurni da novice da će da ovo nije gotova stvar 2024. Pa ja se nadam da možda i do kraja nije gotova stvar, znate, ali ne daj Bože ako se i to dogodi zaista, to možemo računati na te posljedice i koje se mogu dogoditi, tako, a nadamo se da se ne budu, ako Bog da zdravlje, i dogodili i tako, mi ćemo raditi, vjerovati u bolje sutra i raditi, hoćemo reći, da sljedeća olimpijada bude naista naša. Vas dvojica ste vrhunski sportaši po svim kriterijima. Jeste li na neki način kroz svoju karijeru doživjeli da Hrvatski karate savez, odnosno klubovi, je li to ta razina, sad čisto da vidimo koliko smo moćni u odnosu u tim lobiranjima danas sutra kao jedna velika svjetska obitelj, pa i Hrvatsku će se nešto pitati, jesmo li ustrojeni ako kako treba? Pa ne znam, to je više pitanje za predsjednika. Dobro, osjećate li vi kao dva brata sportaša na treningu u organizaciji reprezentacija kad se okupi da je to zaista sve onako kako da nema ono, ne znam. Pa mi naravno u dvorani osjećamo samo pozitivnu energiju, mi ne znamo šta se događa iza kulisa, tako da mi radimo ono što mi trebamo raditi, dajemo sve od sebe na treninzima, postižemo vrhunske rezultate, a na drugim ljudima je da odrade taj diplomatski dio i da sačuvaju karate kao olimpijski sport. Jasno, ali Anđelo, recimo, kad pitaš nogometaša o Michelu Platiniju, on će kazati svoje neko mišljenje. Da. Kad kaže o Sepu Blateru, nekada će mi reći da će neko mišljenje. Danas o Infantinu i tako dalje, sada ne nabrajamo. Kako je, vi karataši, kad govorite, evo, spomenuli smo, a to ćemo pitati i predsjednika, o Antonio Espinozi, i bismo rekli malo autokratski, je li taj čovjek u tim krugovima onako malo čudan? Pa ja iskreno stvarno ne znam jako puno o njemu. Dobro, što kažu prijatelji tvoji, karataši iz drugih zemalja? Vjerojatno da. Čim je neko toliko godina na vrhu samog svijeta i svjetske organizacije, jasno je kako to funkcionira. Dobro, ali moramo pitati malo sportaše, jer da ne bude samo diplomacija. Davore, koliko dugo traje taj Espinoza? 20 godina. I zašto to govorimo? Zašto kažemo? Zaista kad klikneš bilo čije ime, od Davora Cipeka do Novice Bogdanovića, do Anđela Kvesića, Ivana Kvesića. Bogme, na Viki ili nekim drugim tražilicama, zaista ima toga. Ti kad napišeš Antonio Espinoza karate, ti nađeš 3 rečenice kao da se radi o nekakvom rudaru iz Tuzle sa stvarno nikakvim krivim primislima. Ja bih se samo prije nego što se vratim na ovaj diplomatski krug samog predsjednika Svjetske federacije, želim vam reći da je zapravo organizacijski odbor Pariza 2024. imao otvorene ruke od 18 sportova predložiti 4 na programu. Oni morate znati da od tih 18 sportova, oni su svi zadovoljili određene visoke uvjete Međunarodnog olimpijskog odbora da bi uopće se našli u tom krugu da mogu biti izabrani. Što je bitno to? Koji su to kriteriji? Gledanost, razvijenost sportske grane, morate imati jasnu strategiju kako mislite na olimpijskim igrama izgledati. Dakle, dobro, a ako je to tako, Davore, zašto onda jedan breakdance se više gleda u karate? E, sada tu se želim vratiti. Francuski karate savez je jedan od najmoćnijih karate saveza svijeta. Francuski karate savez danas broji 250.000 registriranih sportaša u 6.000 klubova. Dobro. Dakle, vrlo moćna federacija sa 40 zaposlenih, sa jednim velikim budžetom. Ne postoji prvenstvo u karateu gdje Francuzi ne dominiraju u svim kategorijama. Što želim time reći? Hoće oni onda lobirati za... Pa, tu smo se mi našli u jednom velikom problemu, šoku i nevjerici da Francuski karate savez, koji bi sigurno svojoj zemlji na olimpijskim igrama u Parizu donio 2 ili 3 olimpijske medalje, Da su propustili takvu priliku. Pa ne, taj razgovor je trajao posljednjih godinu dana, oni su bili u vrlo dobrim odnosima sa organizacijskim odborom Pariza. Što se desilo? Da od 4 sporta su ušli neki koji nisu ni približno razvijeni kao karate savez, ne u Francuskoj, u svijetu. Na svjetskoj razini. Šok, nevjerica, Svjetska federacija trenutno sada traži pitanja od organizacijskog odbora Pariza na koji način i po kojim kriterijama su odabrali 4
a ovi ostali, među kojima i karate, nisu se našli na programu s obzirom na neke kriterije. Dobro, Novice, ajmo skinuti malo te rukavice, pričati o ovome. Zašto je to onda tako? Kako to, bez obzira na ono što smo dali nekakvu nadu da možda u sljedećih 6 mjeseci, ovo što ste rekli da će se neke stvari možda i promijeniti, ali evo, kad kažeš Francuska, domaćin olimpijskih igara 2024. godine, osvojili bi tamo sigurno nekakve medalje, dozvolili su da ih neka diplomacija. Koja je to diplomacija? To je točno. Ako vi velite kao domaćin, zaista, ne borite se i tako. Dobro, koje je to, koje je to lobby? Kakav je to lobby? Šta je to? A čujte, mislim, kad ste malo prije rekli da je rekao gospodin predsjednik da je Hrvatski karate savez, da ne kažemo Francuska karate federacija savez i gdje je jedna velesila karate šport, Francuska je jedna velesila uz Tursku i tako, kao domaćini, kad se, hoćemo reći, nisu... Mislim, oni su se, ja najvjerojatnije, i trudili, hoćemo reći, dali su sve od sebe. Ali ono što smo malo prije zaista rekli, da je to diplomatsko pitanje na nivou što se tiče gdje treba doći sada, nadamo se manje od godinu dana, u roku od 6 mjeseci, pojaviti se onako na vidjelo da vidimo zaista gdje je bačena ta mrlja i podom čega je bačena ta mrlja. Zaista, Novice, tražeći, vjerujte mi, na pripremi ovoga razgovora, da pokušamo ljudima koji... Ma zaista s guštom dolaze kamere svih televizija na dočeke i Ivana Kvesića, Anđela Kvesića i svih ovih naših olimpijaca, kažemo to tako, koji su nas sa svjetskih evropskih olimpijskih igara, odnosno pardon, svjetskih i evropskih i svjetskih kupova oduševljavali, da ti dođeš u situaciju sada da jednostavno ne možeš objasniti ljudima, a da pri tome niti na tražilicama ne možeš pronaći jedan adekvatan razlog zbog čega se to tako dogodilo. Obrazloženje. I onda ga imaš, to obrazloženje, nađeš na nekoj kapaljci koja ti kaže da ipak nama možda međunarodna diplomacija, sportska diplomacija, olimpijski odbori zamjeraju u datom trenutku naše interne probleme koje imamo u karateu na svjetskoj razini, možda nam zamjeraju nekakve koruptivne radnje, dogovore, lobiranja ispod žita. Da li, je li možda to jedan od razloga zbog čega Međunarodni olimpijski odbor kaže, ma ne treba to nama blizu, dajte dečki, vi se dogovorite, cure, među sobom, pa da mi vas stavimo onda kako Bog zapovida, ili nećete biti s nama? Čujte, mi ćemo raditi svoj posao, mi ćemo odraditi svoju misiju i ja moram biti zaista ovako ponosan i svi mi moramo biti ponosni, da naglasim što je to u povijesti karate športa, da ne govorimo samo ne u povijesti Hrvatske, Republike Hrvatske i na nivou Europe i svijeta, da imamo dva brata, dva buraza, znate, koji su nosioci svjetske medalje u karate športu. Znate, onda trebamo zbilja reći da Hrvatski karate šport radi i vjeruje u bolje sutra i da će časno i pošteno raditi i mi moramo biti motivirani i vjerovati. Vi morate biti motivirani da se mi izborite za ove momke, za ove točno, cure koji trebaju doći. I mi zastupamo njihova prava i mi ćemo se boriti za njihova prava. Njihovo je da oni rade, treniraju i, kao što smo rekli malo prije, osvajaju evropska i svjetska odličja. Oni su najveći ambasadori naše nacije diljem Europe i svijeta i njihova zadaća raditi, časno i pošteno raditi, a mi ćemo svoj posao časno i pošteno odraditi. Okay. Davore, nešto si htio na prije što je... Sada na prošlom prvenstvu, Europskom prvenstvu, sudjelovao sam na izvršnom odboru Europske karate federacije, gdje je predsjednik ukratko objašnjavao određenu problematiku. Ono što je zatraženo od organizacijskog odbora u Parizu je upravo to da li su oni dobili neki feedback ili neki dopis od Međunarodnog olimpijskog odbora u kojem je navedeno što to mi sad trenutno u ovom trenutku ne zadovoljavamo, da još nismo niti bili u Tokiju, a već smo izbačeni iz Pariza. Dakle, netko to mora navesti. Što smo mi to pogriješili? U čemu je ta greška da nismo zaslužili biti tamo? Da zna što popraviti. Ova vruća tema, vrlo teško je razgovarati o takvim nekim koruptivnim radnjama. Ja ne znam da li to postoji, ali da definitivno ima nešto zbog čega će Svjetska karate federacija i vodstvo Svjetske karate federacije ne samo u sjedištu u Španjolskoj, nego na svih 5 kontinenata generalno morat poraditi na tome da se ovo ispravi. Jasne. Apsolutno. Ali kažem, mislim da će vrijeme u narednih 2, 3, 4 mjeseca pokazati neku analizu u kojem smjeru ide Svjetska federacija i što to treba napraviti da bi eventualno ušli u jednu jaku kampanju za LA 2028. godine. Nastavit ćemo ovu priču. Davor Cipek, Anđelo, Ivan Kvesić i Novica Bogdanović, naši su gosti. Drugi blok reklamnih poruka. Vraćamo se u studio za 2 minute, a onda idemo malo o hrvatskom karateu.
Ovo je Tromso, Norveška, gdje polarna noć traje približno 2 mjeseca. A ovo je obitelj Larsen u njihovoj Opel Astri. Vraćaju se kući nakon popodnevne kupovine. 15 je sati i potpuni mrak. Hvala ti, Tromso, što si omogućio našim naprednim LED Matrix svjetlima da zabljesnu punim sjajem. Opel Astra. Opel, rođen u Njemačkoj, stvoren za sve. Iskoristite proljetne uštede na svim modelima i 0% kamate. Velika nagradna igra u KTC Poljoljekarnama. Kupi proizvod 1 za bon ili kosilicu vrijedan. Osvoji vrijedne poklon bonove i čak 22 traktorske kosilice. Više na www.ktc.hr. KTC. Postoji mjesto gdje su ti zvijezde uvijek naklonjene. GOGS Automat klubovi. Čekamo te u našim automat klubovima u Zagrebu, Samoboru i Dugom Selu. GOGS HR. Aspira, priča vašeg uspjeha. Ja sam je gledao kroz kapljice kiše, ona je svjetlo što me vodi kroz noć. Olujnim valovima ona me diše, ona je ljubav koja ne može proć. Ja bi ugledao sunce kad bi ugledao nju, ja bi imao ljepotu da je pored mene tu. Ja sam znao da ću svoju ljubav pokloniti njoj. Više od struje. Mi smo generacija C i evo u što vjerujemo. Hoćemo na vi ili na ti? Ajmo na C. Slobodni od predrasuda, govorimo sve jezike, ne sramimo se osjećaja, kažemo nedostaješ, oprosti, volim te i ja tebe. Dijelimo radost, slavimo mladost, osmi se osježava, duh se osježava. A život se dijeli. Ajmo na C. CD Vita, opus generacije C. Dobrodošli nazad, poštovani gledatelji. Jaka karate ekipa je postala tu. Naši prvaci, braća Kvesić, Novica Bogdanović i predsjednik Davor Sipek. Tina, držiš u ruci brončanu medalju. Dobro ti stoji, znaš, za ten ti dobro stoji. E sad ovako, ajmo se mi malo vratiti na ove naše domaće priče. Pa ajde, sad ću iskoristiti vas malo onako novinarsko, provokativno, braćo Kvesić. Koliko ste reprezentativci dugo? Pa evo, već seniorski reprezentativci, ja sam ukupno 4 godine, a baš reprezentativac da sam ušao u hrvatsku karate reprezentaciju od 14. godine. Anđelo, kako se ulazi u hrvatsku karate reprezentaciju? Pa prije svega rezultatima. Morate postati recimo državni prvak ili osvojiti neku državnu medalju na već u kadetima da bi ušli na neki barem širi popis. Ako ste državni prvak, onda radite europska prvenstva ili na izborni turnir. Ako pobijedite, radite svjetska prvenstva, dakle morate napraviti neki rezultat. Je li postoji nekakav poseban tretman ulaska, kažemo to tako, osim što moraš biti najbolji, ili se to određuje na neki način po nekakvim listama, po dogovorima, ili jednostavno pustite u dvoranu, ne znam, u kategoriji do 84 kg, njih 5 koji su najjači, pa neka pobijedi najbolji. Kako to ide? Karate je sport koji nema štopericu, koji nema metar. Jel? Dakle, imate suce koji subjektivnom procjenom, na temelju naravno propisanih prihvaćenih pravila, dodjeljuju nekom poen, kaznu, diskvalifikaciju, pobjedu itd. Naravno da ponosni smo na to da smo iznimno razvijani. Dakle, mi nemamo kategorije, pogotovo u mlađim uzrastima, gdje je dvoje ili troje, od toga znaš unaprijed da je jedan odličan i da taj putuje. Dakle, mi imamo masovne pune kategorije, imamo u posljednjih 5 godina kontrolne turnire koji prate video nadzor, odnosno žalbeni postupak, gdje daje nam mogućnosti treneru da se na neki dosuđeni ili nedosuđeni poen može žaliti. Dakle, da se još jednom kroz taj takozvani video review može pogledati sporna situacija. Upravo iz tog razloga, jer je danas karate postao
strašno brz. To su takve brzine udarca, jednostavno neki put niti suci koji sjede na stolici iz nekog kuta ne vide. Upravo zašto to pričam? To je jedan također od razloga zašto smo to uvodili i zašto je to uvela Svjetska federacija, da upravo na tim kontrolnim, odnosno izbornim turnirima na kojima želimo dobiti stvarno najboljeg u kategoriji, da najbolji otputuje u toj kategoriji na Europsko ili Svjetsko prvenstvo. A ekipno sastavljanje ekipe je u domeni naravno izbornika i stručnog stožera koji po nekom svom nahođenju, a praćenjem plana i programa reprezentativaca, onda predlaže to ko će raditi ekipni meč. Novice, ajde za početak ovako pitanje. Kakav je utjecaj sudaca u hrvatskom karateu? Pa mi zaista radimo i radit ćemo na stručno osposobljavanje i usavršavanje i sudaca i trenera. Imaju li oni monopol malo ovako kad gledajući? Pa ja gledam, dosta sudaca su predsjednici klubova. Pa malo je dojezd do sukob interesa, ali mi ćemo nastati, to zaista mi rješavamo puno toga i hoćemo reći, velike promjene su napravljene u hrvatskom karate športu i evo, ako što malo prije smo rekli, imamo mladog predsjednika, imamo i mladog predsjednika. A sad kad ste rekli mladog predsjednika, jeste vi glasali za njega ili molim? Niste? Jeste glasali za njega? Pa čujte, evo, on je, hoću reći, dečko, prva osoba koja 2009. kad sam ja predložil, kad su oni htjeli otkazati europsko prvenstvo, znači ja sam rekao, karate športa ne bi bilo više nigdje i nas ne bi bilo ovdje u studiju i ovih rezultata ne bi mogli ni sanjati, znate, u povijesti. A dobro, ali niste glasali za njega kad se mijenjali? Budući da imamo sustav koji je ovako, tajno glasanje kao najviši oblik demokracije, to bi, nekad onda to bi bilo prva Bogu zaista reći. Pa što je problem kazati novici ako niste glasali za njega? Pa niste glasali za njega? Ne. Nemojte tako reći. Evo, časa i najčasne riječi, ja hoću reći prema Bogu, zaista prema Bogu. Znači, ako bi to pomislio, a kamoli napravio, a kad je on bio... ljudi pogreše, pa što ima veze? Pa nije točno. Ne. Nemojte sad stvarati, hoćemo reći jedne, dvije struje i dakle, to ja se neće... Gospodin Novica Bogdanović je jedna osebujna, ali vrlo pozitivna ličnost hrvatskog karate sporta. Gospodin Novica Bogdanović, koji od kada sam ja došao na funkciju tada tehničkog tajnika 2000. godine u Hrvatski karate savez, nakon moje karijere, svesredno, kad je god trebalo, pomaže hrvatskom karate sportu u najtežim trenucima zahtjevnih organizacija. Ja se ovom prilikom moram zahvaliti da Novica vrlo ustrajno uz pomoć grada Zagreba i gradonačelnika organizira naš top 10. To je još jedan od turnira s kojim Hrvatski karate savez i Hrvatski karate sport ima jednu izlaznu međunarodnu politiku, po tome smo poznati. Ja bi na tome stao... da li je ili nije, ali on je vojnik saveza, sada cijeni novo vodstvo. Ali Novice nije poanta priče. Ne, samo malo. Ako ovog dečka koji vidite zaista je predsjednik bio 2009. tajnik, kad smo mi odradili ovu zaista misiju, da karate šport bude ovdje i na ovoj olimpijadi i ne bi mi ovdje, kao što sam rekao malo prije, ni sjedili da nije bilo do toga. Znate, ja hoću reći, to je čovjek gdje smo mi radili od 0 do 24. Spomenuo se, predsjedniče, malo prije, taj jedan subjektivni dio kada sudac ima mogućnost dignu zastavicu pa pogleda je li kasnije to ispravo napravljeno. Ali isto tako smo čuli da je bilo primjeri da trener digne želju za primjedom na nekakav zahvat, odnosno dizanje noge ili udarac ruke, on kaže za što se žalite, za to ne može. Dakle, opet sudac je taj koji isključivo donosi odluke. A ti suci upravljaju klubovima. Ti klubovi šalju reprezentativce. I često se puta dogodi da su od predsjednika rodbine djeca u reprezentaciji. Dakle, to stvara jednu mrlju. Htjeli ne htjeli priznati? Gledajte, nije ovo problem samo karate sporta. Ovo je općenito problem, neću reći generalno, borilačkih sportova. Dakle, ali zadržat ću se na karateu. To je tako specifično. Dakle, vi dijete koje upiše karate, koje dođe prvi puta u klub, učite nekim osnovnim tehnikama. Kada ona postoje natjecatelj, posebno u borbama, tu dolazi do niza specifičnih varijanti kako vi to dijete morate pripremiti da bi u borbi pobjedilo. I taktika, i ovo, i ono, i tako dalje. Naravno, možemo reći sukob interesa. Pa upravo ti suci koji donose subjektivnu procjenu da li je netko napravio poen ili nije, ili je učinio kaznu, oni su i odlični treneri u svojim klubovima. Naša velika manjkavost je što po pravilima Svjetske karate federacije vi morate na tatamiju, dakle na jednom borilištu, imati 7 do 8 sudaca.
Vi morate imati 7 do 8 sudaca. Naši turniri Hrvatskog karate saveza u prosjeku imaju negdje oko 400 do 600 natjecatelja. Ja govorim, to su obični domaći turniri. Samo da vam kažem, sa 5 tatamija. Jedno je u Slavoniji, istu subotu je u Dalmaciji. Ok, i sad se recimo tuče. Anđelo Kvesić se bori sa Mariom Espinozom. Evo, na primjer. I zašto na njegovom meču ili Ivanovome ili Anđelome mora biti jedan od sudaca, hrvatski sudac? Ne, nema. To po pravilu, dakle... Od kad? Pa to je već u zadnjih godina. Dakle, nema šanse da kada hrvatski natjecatelj nastupa na velikom međunarodnom natjecanju, da hrvatski sudac... Znači, sudac... neće se dogoditi da... Ne, na službenom. Može se desiti na nekom vanjskom turniru. Ali taj turnir, da li taj turnir određuje bodove za ulaz u reprezentaciju? Ne, mi smo to napravili, ne. Ne dolazi u obzir. Toga nema, a u Hrvatskom karate savezu na državnim prvenstvima po kvoti svih regija i prijavljenih klubova slažu se sudački paneli gdje realno ako je neki natjecatelj od jednog iz zagrebačkih klubova na državnom natjecanju na tom tatamiju, u tom trenutku meč ne sudi zagrebački sudac. Da, dobro, znači možemo... Teška je situacija, ali pokušavamo biti maksimalno pokušavamo to naprijed prema. Znači, razlog zbog čega ovo sve pričamo je zbog čistoće odnosa. Tu su mlade dame i prijatelji, naravno, iz jednog drugog sportskog kolektiva, ali da bi emitirali prema javnosti, prema roditelja koji nas gledaju, a vi, sportaši, karataši, karatistice i katašice, donosite nam te pozitivne vibracije i želju da pošaljemo svoje dijete na tatami. Onda kad to dijete doživi razočaranje, a ima takvih koji doživi razočaranje, ne rezultatski, nego nekakvim drugim iza kulisnim radnjama, onda pokušava, evo, sport nedjeljom po prvi puta možda malo ovako pričati o onim drugim, ne tako baš lijepim stvarima rezultatskim kad je karate u pitanju, da bi se te stvari promijenile. Od toga kako se događa da, recimo, u jednom ždrijebu prije natjecanja, u jednom retku budu svi najjači kategorizirani sport, sportaši, Kvesići i tako dalje, a onda ovdje staviš nekoga kome treba progurati varijantu da prvo, drugo ili treće kolo dođe što dalje da bi uzeo bodove. Dakle, to su stvari s kojima se vi morate unutar Hrvatskog karate saveza uhvatiti u koštac, da o ovakvim stvarima ne pričamo, nego da budu rezultati u prvom planu. Pred kraj. Što je sa Stjepanom Čelanom, koji je bio i predsjednik i u Europskoj karate federaciji, visoko pozicioniran? Ma mi ćemo gospodinu Stjepanu Čelanu zahvaliti sve ono što je dobro napravili za karate šport. Odlično. Znači, mi moramo se osvrnuti na budućnost karate športa i ovih naših predivnih karataša. Dobre, je li sve mirno na relaciji, s obzirom da ste surađivali sa Stjepanom Čelanom, koji, neko kaže, još nije prihvatio to onako do kraja da više ne obavlja funkciju predsjednika saveza? On se, nažalost, veliki šok za mene, našao u jednom privatnom problemu. Vrlo časno je podnio da ne opterećuje hrvatski karate sport, ne opozive ostavke na sve funkcije. On sada to mora riješiti. Mi smo ovdje. Ja, ono što je moj zadatak, konsolidacija saveza na način da imam normalne međuljudske odnose. Konsolidacija saveza na način da ako je mlađi predsjednik, to ne znači da dolazi jedna garnitura mladih ljudi koja će svim starim majstorima koji su dugi niz godina radili u ovom savezu... Dobro, boli se mladi predsjednik sudačke organizacije? Mladi predsjednik uz pomoć, veliku pomoć upravnog odbora i nove postave sudačke komisije na čelu sa predsjednikom gospodinom Vladimirom Đerekom. Ja želim ponoviti da je gospodin Đerek bio svojevremeno kada je sudio među takozvani top 20 sudaca Svjetske karate federacije. Ne želim reći da on uvodi red. Mi smo imali red i prije. Samo ćemo to malo prilagoditi. Ono kako ja to volim reći, da se zna ko kosi, ko vodu nosi, da nam se ne dešavaju ovakve stvari o kojima ste malo prije pričali. I već smo sad na dobrom putu i mislim da će na kraju to biti. Pratit ćemo, pozorno ćemo pratiti sustav funkcioniranja Hrvatskog karate saveza. I za kraj, ja bih Tina ipak ostavio ono najvažnije, nakon ovih prekrasnih medalja, još jedne u nizu sjajnih priča. Gospodo, mijenja li se nešto u vašim životima, Ivane? Jesi li osjetio malo na ima malo više noćića? Pa, financijski se osjetio, da. Ali što se tiče samog stila života i pristupa sportu, to se naravno ne mijenja. Evo sad nastavljamo sa olimpijskim kvalifikacijama, za 2 tjedna idemo u Maroko na Premier ligu, idemo skupljati što više bodova, pokušati se plasirati na te olimpijske igre i onda... Koliko smo blizu, braćo, olimpijskih? Kad znaš šta te čeka, onako u koracima... Laka do medalje. Koliko smo blizu? Jako blizu. Ivan je najbliži trenutno, ja sam odmah iza njega. Ivan je, mislim, drugi na
drugi ili treći na olimpijskoj ljestvici, ja sam 11. S tim da se moja i njegova kategorija spajaju u jednu olimpijsku, moći će ići samo jedan ako izbori. Da. Tako da je to... Ja se nadam da neće biti samo braća Kvesić na olimpijski, da će nas biti malo i više brojna. Samo mi je žao predsjedniče i do predsjedniče Zagrebačkog karate saveza da na ovom europskom smotri su nam cure malo kleknule. Nekako mi se čini da nešto što je bilo tradicija, sad se to izgubilo. Nemojte da pa šikane lovimo. Samo želim ponoviti i istaknuti vrlo važnu stvar. Djevojke ekipno sa pomlađenom reprezentacijom su zauzele visoko 5. mjesto na europskom prvenstvu koje je brojilo 51 državu. Dakle, djevojke su bile u borbi za odličje. Da su djevojke tu uspjele, dakle kad na jednom ovakvom europskom seniorskom prvenstvu imate mušku ekipu koja je uzela treće mjesto, osvojila treće mjesto. Moramo to naglasiti. Ženska koja je bila korak do medalje, gledajte, to je takva snaga saveza. Tamo nije bilo predsjednika nacionalnog saveza koji nije došao do mene da mi čestita na... Prvo na ono što su dečki pokazali. Pa da, rezultatu i na uspjehu na veliki stan. Pa da te ne, da možda da vas ne uzme opet Espinoza koji iz Čelana u Evropsku. Trenutno obavljam visoku dužnost tehničkog delegata Europske karate federacije za Europske igre u Minsku. Vrlo važan projekt Europske karate federacije na kontinentalnim igrama. Iznimno mi je drago, želim čestitati Ivanu i Anđelu koji su se plasirali na te igre. Dakle, Hrvatska će imati dvoje predstavnika. Ja se nadam još veselim vijestima krajem 6. mjeseca. Hvala lijepa, gospodo. Dođe do nekih promjena, pa gospodin Cipek zaista bude uzet. Vi ćete glasa za njega. Ovo je diplomatija. Hvala lijepa. Ne, gotova je emisija. Idemo dalje. Vi ćemo pozvati na 10 jubilarnih godina u mjesecu svibnju 2009. nakon organizacijskih Zagrebačkog prvenstva. Kratki predah, idemo prema Natku Zrnšiću Dimu i našem veslanju, a pre svega mislimo na skijanje, jer veliki naš prvak, odnosno naš sportaš, naš skijaš, moja u sjeni Ivice Kostelića, oprostio se od aktivnog skijanja. Pratite svjetske modne trendove, kombinirate eleganciju i stil. Absolute Shop, Gundulićeva broj 3, u ponudi poznatih robnih marki nudi brojne odjevne kombinacije. Izvrsna izrada, to je ono što razlikuje od drugih. Absolute, doživite sami. U ordinaciji fizikalne terapije Medeor na adresi Koturaška cesta 71 u Zagrebu stručni tim fizioterapeuta i osteopata primjenjuje najsuvremenije metode prevencije i liječenja sustava za pokretanje. Na području grada Zagreba pruža usluge zdravstvene njege, fizikalne terapije, medicinske skrbi i pomoći u kući bolesnika. U ugodnom rustikalnom ambijentu na dvije etaže s terasom u Korčulanskoj 1 u Zagrebu smjestio se vaš omiljeni restoran Gladne oči. Restoran Gladne oči, Korčulanska 1 u Zagrebu organizira poslovne ručkove, večere i ostale razne prigode. Hvala vam na povjerenju i posjetite nas. U Zagrebu se oduvijek dobro jelo u jednom od najpopularnijih i najomiljenijih restorana Enka Jarun. Dugogodišnja tradicija pripreme raznih jela, doživljaj mirisa i okusa domaće kuhinje, dnevna ponuda, ali i opuštanje u stamburaše. Zaljubite se na prvi zalogaj i dobro nam došli u NK Jarun. Akvavive, Krapinske toplice. Evo nas, poštovani gledatelji, nakon minuta koje smo posvetili karateu, gdje si Ante stvarno protresao ove naše karataše, je došlo je vrijeme da posvetimo minute našem skijanju. Sa nama se, u studiju nam se pridružio naš najbolji skijaš koji ne nosi prezime Kosteliš, Natko Zrnšić Dim, dobro nam došao. Dobar dan. Prestanak karijere, evo to je razlog zašto smo te pozvali, je se nekako lakše diše. Opuštenija atmosfera? Pa, evo, mogu reći da još se nisam zapravo odmorio. Nadam se da ću u sljedećim tjednima uspjeti to, da ću otići malo na more, predahnut. Ništa, velika je to promjena za mene, za bilo kojeg sportaša kada okonča svoju karijeru koju je gradio, ne znam, 20-25 godina ili više od toga.
Tako da, svakako, morat ću se još naviknuti na to. Jedan od najboljih načina da završiš tu karijeru je bilo prošle nedelje na 84. skijaškom susretu u Zagreb Celje u Veleslalomu. Evo, rekao si i u drugim medijima da su tamo bili prijatelji, da je to bio najbolji način da se oprostiš. Pa, od kad sam odlučio da će doći do oproštaja, to je bilo ne tako davno, tamo oko 23. Na državnom prvenstvu na Sljemenu. Sam znao da želim to napraviti sa prijateljima, sa ljudima koji su mi puno pomogli u karijeri, koji su me pratili, sa svojom obitelji. I evo, uklopilo se da je to i na tom susretu Zagreb-Celje, na susretu, najdugovječnijem susretu gradova. I skupili smo se gore, odskijali moju oproštajnu utrku. Bilo jako lijepo. Posebna je bila, skijalo se u kratkoj majici i kratkim plaštima. Pa da, naravno, to je bila utrka koja je bila revijalna. Nije to bilo natjecateljskog nekog karaktera, ali sam ipak podijelio i nagrade, tako da smo imali i proglašenje. A kasnije, naravno, Tulum i bilo jako zabavno. Koji je u biti razlog tvog prestanka karijere? Je li možda to nekako zasićenje? Pa više razloga. Mislim, skijanje je jako naporan sport. Jedan od glavnih razloga je to da u skijanju treba veliki tim, pogotovo za brze discipline. Ja nažalost nisam imao trenera koji bi sa mnom išao putovao i servisera koji bi mi uređivao skije. Zadnju sezonu sam to radio sam. Tako da jednostavno je presudilo to da je bilo previše faktora koji su mi otežavali taj nastavak karijere. I privagnuo sam i rekao sam ok, puno sam dao, skijanje puno dalo meni. Da. I mislim da ona... Misliš da si dao svoj maksimum hrvatskoj skijaškoj reprezentaciji? Mogu sam dati još, osjećao sam da mogu još dobro skijat. Nažalost, ozljeda me unazadila. Nisam uspio se vratiti na pravi način, ali evo, što je tu je, ja sam zapravo zadovoljan svojim karijerom i mislim da u pravom trenutku odlazim i da je to to. A kad pogledaš unatrag svoju cijelu skijašku karijeru, žališ li za nečim, nešto što bi možda promijenio? Ni za čim ne žalim. Stvarno sam jako zadovoljan, imao sam postolja u svjetskom kupu. I što je najdraža bila sa Ivicom, a? Sa Ivicom 3 puta na postolju, jednu brončanu medalju na svjetskom prvenstvu. Tako ona 2009. je... Tako da, to su rezultati tako je, koji su stvarno vrijedni i na koje nisam sanjao da bi se mogli dovoljiti kad sam kretao kao klinac, kao ovi mali nogometaši. Tako da, to su iznimni uspjesi, tako da. Uvijek u tvojoj karijeri nekako iznad tebe, možemo reći, pored tebe je stajao Ivica Kostelić. Jesi li se možda tokom karijere osjećao da si u njegovoj sjeni ili ti je to bila dodatna motivacija? Recimo, oprosti što uskačem, gledam sada dnevnom sposobnom tisku, recimo Perasović, trener u Baskoni i košarka, on je recimo igrao košarku za onu bivšu državu u vrijeme kada je bio Dražen Petrović. A da nije bilo recimo Dražena Petrovića, Velimir Perasović, sigurni su to, oni njegovi veliki stručnjaci, treneri kažu da bi ta karijera puno izraženija bila. Pa gledajte, ja sam, recimo, baš sam slušao prilog u sportu nedavno, mislim da je bilo to baš u nedjelju kad je bila moja oproštajna utrka i Mirna Zidarić je baš lijepo rekla da su oni bili vlak koji me vuko, ali i sjena iz koje je bilo teško izaći i da sam ja u tome uspio. Tako da u toj jednoj rečenici mislim da sam sve rekao, da to nosi i terete, ali i da je zapravo vlak koji je vuko, jer ako nemaš onih uzora ispred tebe i starih koji probijaju led, onda je i tebi puno teže. Tako je. A jesi li možda razmišljao ikad o promjeni discipline? Nisam. Ja sam oduvijek bio univerzalac. Skio sam sve discipline. Najbolje se to vidjelo kroz utrke, kombinacija u kojima sam postizao najbolje rezultate, dakle utrke spusta i slaloma.
I jako sam ponosan na tu univerzalnost i da me neko sad ponovo stavi na skije, opet bi išao u slalom i spust podjednako. Evo, ovo je nekako jedan, baš onako jedan mirni razgovor, jedan šlag, prigodno u stvari jer je pa onako easy going atmosfera je. Oproštaj Natka Zrnića Lima, mi smo rekli u uvodu jedan od naših mušketira hrvatskog skijanja. Koga ostavljaš iza sebe? I zaista i Ivica i ti ostavljate jednu plejadu sjajnih skijaša. Pa, evo, mislim da počevši od Filipa Zupčića koji je sad najstariji službeno, kad sam ja napustio skijanje, od Matea Vidovića koji odlično vozi slalom, do Istoka Rodeša i Elijasa kolege koji su fantastične rezultate ove godine postigli u svjetskom kupu. A ima tu i mlađih koji dolaze. Naravno, očekujem da se cure vrate koje su nažalost bile načete ozljedama. Kada one dođu isto sljedeće sezone, mogla bi to biti jedna odlična muško-ženska ekipa koja bi stvarno mogla Hrvatsku predstavljati u prekrasnom jednom svjetlo. Ostaješ li u skijanju? Pa rekao sam jednom kad si skijaš, uvijek ćeš biti skijaš. Tako da definitivno će moj život biti vezan u skijanje u bilo kojem obliku, ne znam još u kojem točno, ali neću sigurno pobjeći od skijanja. Evo ga, onako kratko, slatko za kraj, neka Natko Zrnić sve svoje uspjehe sublimira negdje u jednoj životnoj priči u glavi. I sve svo svoje znanje neka prenese na buduće naraštaje. Hvala ti na svemu što si napravio za hrvatski sport, za hrvatsko skijanje, zajedno sa obitelji Kostelić. Uvijek nekako kad ste skijali, emisija Sport nedjeljom je tu negdje bila ili počimala ili završavala, ali stalno je bilo kako su završili, pa bi bar rečenicu kazali u Sportu nedjeljom. Manje smo vas imali u studiju jer ste stalno po planinama. Ali evo, nadam se da ovo je početak jednog dobrog druženja kad nam budu skijaški rezultati davali jedan dobar šlagvor da mi opet dođemo i popričamo i da prokomentiramo Natko. Hvala vam na pratnji. Hvala vam na praćenju i hvala vam na poziv u emisiju. Evo ga, Natko Zrnić Dim, naš reprezentativac u skijanju koji se umirovio da je nogometaš obisio kopačke Oklin. Ali bit će on tu s nama i dalje. Još ćemo mi malo imati nekih temica, ali ono što je najvažnije, jedva čekam 5 minuta. S predsjednikom. S predsjednikom i... I sa Vladom Turkovićem, naravno. Naravno. U ovoj rubrici pričamo o sportu koji u Hrvatskoj ima dugu i uspješnu tradiciju, a po broju osvojenih medalja jedan je od najuspješnijih sportova kada su u pitanju olimpijske igre i svjetska prvenstva. Ova rubrika, iako se zove 5 minuta s predsjednikom, oni uvijek vole gurnuti svoje prve operativce, pa je moj sugovornik, tajnik, stručni tajnik Saveza, Joško Kostelić. Joško, dobrodošli. Hvala. Pričamo o veslanju. U prijašnjim emisijama imali smo naše sugovornike iz kajaka kanua, pa da i oni isto također veslaju, pa da malo vidimo koja je to razlika. Ajmo čuti što je veslanje i koje su razlike za početak. Kajak i kanu je bio preteča veslanju, znači čovjek imao potrebu prijeći nekakvu vodenu površinu, bilo da je rijeka, more, jezero, i najlakše mu je bilo izdubiti deblo i napraviti kajak, odnosno kanu. Kasnije su skužili da neki su malo brži pa prije dođu na drugu stranu i ajmo napraviti natjecanje u tome. A Englezi su smislili da bi bili još brži da iskoriste i noge. Uh-huh. Kod kajakaša i kanuista su bitne, ali kod veslača su možda i najbitniji segment noge. Jer naš zavesla je, ne bi nikad čovjek rekao, ali evo noge, pa leđa, pa ruke. To su mišićne grupe koje kod nas funkcioniraju i samim time se mi s time i natječemo. Veslanje je standardan olimpijski sport, natjecanje se zove regata. Ajmo čuti kakva je situacija u hrvatskom veslanju s obzirom na nekakve prirodne darove koje imamo. Trebali bi biti uspješni, u stvari jesmo uspješni. S obzirom na populaciju mi smo supermeni, super uspješni. Jedina regatna staza na kojoj možemo odraditi prave olimpijske pripreme je veslačka staza Jarun. Uh-huh. Sve ostalo 1000 km Jadranske obale, Dunav, Sava, Mura, Drava, to je stvarno su resursi koje mi koristimo, možemo još i bolje i radimo na tome, ali kažem, prvenstveno zahvaljujući Jarunu naše veslanje je skočilo. Kad gledamo od onog famoznog četverca jugoslavenskog iz Splitskog gusara, četverca, uh-huh, Valenta
I ostatak ekipe Bonačić i tako dalje, već puno je godina i puno je Save proteklo da bi osvojili brončanu medalju u Sidniju, nakon toga Atena, braća Skelina, a onda kreće era ovih mladih dečiju, više nisu ni tako mladi, znači braća Sinković, Damir Martin, David Shine, London i evo ga, prošle olimpijske igre, dvije medalje u veslanju i samim time Hrvatska je prepoznata kao veslačka regija. U ovom trenutku su Estonci na pripremama u Skradinu, Talijani se zalete bez obzira na svoje površine do Limskog kanala, isto vrhunska velesila u veslanju, no međutim, evo, strašno puno upita. Iz Perua je došao veslač koji ima pan američke olimpijske kvalifikacije, trenira na Jarunu. Znači, evo ga, tu smo, prepoznati smo, Česi nam dolaze. Isto su imali, bivša Čehoslovačka imala brdo veslačkih medalja svjetskih i olimpijskih, ali evo, vole doći tu. Zašto? Jel, dogodilo se čudo. Stvaramo, već produciramo olimpijske medalje, tako nekako se sad očekuje i na sljedećima da ćemo isto uspjeti napraviti nekakvu olimpijsku medalju, a ja vjerujem da ih hoće. Da, braća Sinković, oni su svakako fenomen u tri različite discipline na vrhu svijeta. Koje su regije u Hrvatskoj koje onako prednjače po dobrim veslačima? Jel dolaze, evo mladi, imamo također braću kako Lončarić. Lončarić, Jurković, sestre Jurković, Bruna Milinović i Izabela Krakić. Da, pitanje je vrhunsko zato što imamo Jadransko more, veliku obalu, no međutim, nakon dominacije veslača iz Dalmacije, al pari su kontinentalni veslači. Da li iz Osijeka, da li iz Zagreba, iz Vukovara, isto vrhunski veslači. A kažem, i sad šta nam se događa? Događa nam se jedna kombinacija da smo u ženskom veslanju izbacili sestre Jurković koje su došle u srednju školu u sportsku gimnaziju u Zagreb, svjetske prvakinje sa veslačicama iz Strešnjevke, David Shine koji je osvojio olimpijsku medalju, nažalost, evo, on je nekako ispalo ono, iz tih kombinacija, međutim još uvijek je tu. Prošlogodišnji prvak Hrvatske u samcu sada isto konkurira za protiv Damira Martina da ko će biti brži u skifu, pa da vidimo možda jednog dana i nekakav dvojac na Pariću se napravi. A braćo Sinković, što reći, stvarno čudo i drago mi je što su tu u našem gradu, u našoj zemlji, jer nije nekad ko god se bavio sportom nekako je cilj biti olimpijski sudionik. A kamoli da ti sjediš, radiš, sjedneš u teretanu, u veslonu, dođeš na Jaruni i tamo su olimpijski prvaci, oni su normalni i svaka im čast. Evo, stvarno nemam riječi, hvala za tu dvojicu, super. Za što su napravili. Dvije su osnovne forme, rimen i skul. U rimenu je jedno veslo, u skulu su dva vesla. Kada recimo da se ja odlučim za veslanje, koja je dobna granica da se krene? S obzirom na... Ne, ja, ali recimo... Da. Pa i za vas nije prekasno, budući da u veslanju, u veteransko veslanje, vesla se doslovno do 100 godina i postoje regate i svjetska prvenstva, zovu se master regate. Ove godine domaćini Budimpešta i to su najmasovnije veslačke regate kada su naš uzrast, znači malo kad pređemo nekakvu karijeru. No međutim, kada počet? Dobna granica u veslanju se spušta sve niže. Međutim, mislim da je optimalno između 10 i 12 godina doći na veslanje. Ali naši klubovi, naši treneri, pa i pogotovo u manjim sredinama, koptiraju, navlače, privlače veslače i veslačice da se čim ranije uključuju veslački sport i... Oni počinju već od 7 godina, no međutim, kažem, pravo natjecanje kreće iza 12. sa pubertetom i onda su tu juniorska prvenstva i državna, lokalna i pa sve i svjetska prvenstva, a onda u seniorima veslači traju. Na olimpijskim igrama u programu je samo dio vaših disciplina, zašto? Sad, to je, moramo pitati Međunarodni olimpijski odbor. Olimpijski odbor, olimpijski pokret se širi, novi sportovi dolaze, neki su zanimljivi, neki manje zanimljivi i onda se istiskuju discipline gdje nije nekakva, nazovimo, veća popularnost ili veća praćenost sportaša. I isto tako su u veslanju htjeli uvesti te lake discipline radi Azijata i znači to su veslači do 72,5 kile, no međutim vidim da ih isto guraju pomalo van, ali mi kao sport se borimo da nas čim više ostane, budući da smo od prvog dana na olimpijskim igrama i stvarno smo jedan akademski sport koji promovira ne samo zdrav duh u zdravom tijelu, nego obično uz veslo ide i diploma i kažem, mi izgrađujemo sportaša koji nakon karijere može negdje i raditi i bez problema uključiti se u daljni život. U društvo. I ono zbog čega smo prije svega ovdje je sljedeći vikend i najava za 13. i 14. Croatia Open, 36. 13. i 14. travnja, to je već sljedeći vikend. Sljedeći vikend, 14. je. Da. I to je najjače regata u ovoj regiji. Dolazi nam komplet ove zemlje iz okolice. Čak su ove godine smo i dobili tog veslača iz Perua koji je odmah tu na pripremama. Dobili smo Njemce.
Pozivam sve da dođu gledati finalne utrke koje počinju u 14 sati na Jarunu, dok su eliminacije već od 8 sati. Nema veće, nema bolje prilike vidjeti svjetsku elitu na Jarunu, predvođeni Damirom Martinom, braćom Sinkovićem, Davidom Šajnom i ostatkom reprezentacije. Za mnoge zemlje je to izlučna regata jer je taman pripremni period i zato je tako masovno. Pogotovo mlađi, juniori i mlađe kategorije seniora, a velim vrhunski seniori, njima je to u programu pred svjetski kup. Tako da izvrsno, osim masovnosti, imat ćemo i sigurno kvalitetu na Jarunu. Super, odlična pozivnica za sve koji vole veslanje da izađu malo da vide kako to izgleda, da dođu do Jaruna. Jeste pokosili travu? Mislim, lopoće. Travu, još taman je nikla, trenutno na 2 metra dubine i ne smeta. Kroz mjesec dana će biti i košnja. Joško, hvala na gostovanju, bilo ovo 5 minuta za veslanje, a mi idemo dalje, ostaje nam još odjava emisije i točka na i. Odigrane su neke od utakmica 28. kola prve hrvatske nogometne lige. Inter je u Zaprešiću svladao Lokomotivu 3-2, a Gorica je bila bolje od Rijeke s 1-0. Drugu godinu za redom PPD Zagreb izgubio je finale SEHA lige. Ponovno je bio bolji Vardar i to s 26-23. Alino Červar objavio je popis igrača za kvalifikacijske utakmice za europsko prvenstvo sa Srbijom, koje će se igrati 11. i 14. travnja. Hrvatske pak rukometašice igrat će svoje kvalifikacije u skupini 6 sa Francuskom, Islandom i Turskom. Prvi finalist ABA lige je poznat i to je Crvena zvezda koja čeka pobjednika CD Vite i Budućnosti. A u finalu juniorske ABA lige igrat će podmladak Cibone i Crvene zvezde. Hrvatska vaterpolska reprezentacija izborila je plasman u finale Europa Kupa nakon što je u polufinalu pobijedila Španjolsku 12-9. Za obranu naslova treba će pobjeda nad Mađarskom. Hrvatska tenisačica Petra Martić plasirala se u polufinale WTA turnira u Charlestonu. Ona je u četvrtfinalu nadjačala Švicarku Belindu Benčić 6-3, 6-4. A više od 3000 školaraca i studenata očekuje se na 36. izdanju Krosa sportskih novosti, koji će se trčati u subotu 13. travnja oko jezera Bundek. Jedino nije ga bilo u onim ratnim godinama kad je bilo praktički nemoguće za doći na sigurno do Zagreba. Ovo je 36. kroz sportskih novosti i svake godine mi želimo da dođe što više djece, da dođe što više učenika i što više škola iz cijele Hrvatske i isto tako studenata. Stvarno sam ponosna što sam ambasadorica i ove godine, treću godinu za redom, s obzirom da sam tu stasala u ozbiljnu trkačicu. Evo ga, mogu reći da mi je stvarno velika čast. U finalu ovo sezonskog ženskog košarkaškog kupa Ružice Megle Rimac, braniteljice naslova košarkašice Medveščaka, tjesno su pobijedile košarkašice Šibenika 60:57. Zlatne medalje i pehar u trajno vlasništvo pobjednicama uručila Danira Bilić i predsjednik saveza Stojko Vranković. Najefikasnija igračica finalne utakmice bila je Medveščakova Ana Vojtolek s 28 poena i 16 skokova, dok je kod Šibenika Tajra Melendez zabila čak 29 poena uz 5 skokova i 3 asistencije. Na kraju današnje emisije, kako to biva po običaju, moramo predstaviti našu publiku koja ovdje vrijedno slušala i pljeskala. Sa mnom su Dubravka i Nikola. Dobro nam došli. Evo, Dubravka, možete vi za početak predstaviti ove djevojke i momke. Hvala najljepša, hvala na pozivu u emisiju. Ovo je ženska nogometna ekipa ŠNK Franko Pangaldovo iz Siska. Taj projekt smo počeli u listopadu prošle godine i zahvaljujemo se predsjedniku našeg kluba, gospodinu Robertu Grupcu, koji nas je primio u skromnim uvjetima, ali od srca. Radimo, evo, vrijedne smo. Najviše ovdje, znači, kadetkinje i pionirke, to su godište od 2002. do 2007. I zahvalila bi se još Županijskom nogometnom savezu Sisačko-moslavačke županije gospodinu Davoru Iviću koji nam je dao podršku i potporu u radu, Hrvatskom nogometnom savezu gospodinu Denisu Lukši i gospođi Damjanović što su nas prepoznali i evo dali nam priliku da probamo. Mi smo evo stvarno to prihvatili, obje ručke radimo.
I treniramo u trenažnom procesu i namjeravamo od jeseni natjecanja. Već smo sada evo, i u selekciji Nogometnog saveza. I čast nam je što ćemo ugostiti treću aktivnost selektivnu kod nas u Galdovu. Znači, Nikola, dobro se radi u klubu. Ne nedostaje djece. Apsolutno se dobro radi i hvale vrijedan projekt gospođe i gospodina Korzo. Curice su jako vrijedne i ja bih volio da ovakve projekata više ima u našem posrnulom gradu, to moram naglasiti. I volio bih da to bude jedna velika, velika konstanta. Nadamo se mi da će biti jedna velika konstantna. Evo dok vam ja poklanjam ovaj poklon našeg partnera CD Vite. Djevojke, vi možete pripremiti ruke za pljesak. Hvala najljepša. To je bilo to, poštovani gledatelji, u 558. emisiji Sporta nedjeljom. Vidimo se za tjedan dana u isto vrijeme. Valja u 17 sati. A gdje drugdje nego na Sport Televiziji!